Za ovu preukusnu hrskavu pitu potrebno je da 3 jajeta izlupate u jednu zdjelu i umutite. A zatim u umućena jaja dodajte prvo 100 ml ulja, 100 ml jogurta i 1 do 2 kaščice soli. Kasnije možete probati smjesu sa sirom, ukoliko vam ne bude dovoljno slano, onda dodajte još soli. Sve to sjedinite, a onda dodajte ovu smjesu 2 kaščice praška za pecivo. Volim da znam odakle me pratite, pa mi pišite u komentarima odakle gledate moj video. U smjesu od jaja dodajte i 400 g svježeg sira. Za još ljepši ukus dodajte i 100 g feta sira. A onda sve sjedinite. Sada pripremamo premaz za kore, pa u jednu zdjelu sipajte 150 do 200 ml kisele vode i 100 ml ulja, a onda i 2 kaščice praška za pecivo. Pa sve to dobro promiješajte. Potrebno vam je i 500 g kora, odnosno jutke za pitu. Uzmite jedan list, poprskate i premažete kistom. A onda ga presavijete po dužini. Na ovakvu koru stavite 2 do 3 kašike smjesi od sira i lijepo premažite. A zatim urulajte kao što je prikazano na videu. Tepsiju premažite sa vrlo malo ulja, pa redajte pitu. Isti postupak ponavljajte sve dok ne potrošite kore. I svakako ne zaboravite besplatno da se prijavite na moj kanal kako ne bi propustili novi recept. Pitu ćete premazati sa onom mješavinom kisele vode, ulja i praška za pecivo. I također ne zaboravite premazati ove ćoškove piti. Tako premazanu pitu pečemo u prethodno zagrijanoj pećnici na 220 stepeni oko 35 do 40 minuta, tačnije dok fino ne porumeni. Poslužite u svježu salatu i uživajte, probajte svakako napraviti i javite mi utiske. Vama hvala na gledanju, nadam se da ste uživali i veliki pozdrav!